Poštovani gledatelji i gledateljice, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju SUM TV-a. Naši današnji gosti su izvanredni profesor Mate Buntić. Dobar dan. Dobar dan. Profesor i alumni student, profesor Jure Miloš. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama. Te studenti filozofije Boris Rozić i Mateja Mioč. Dobar dan, dobrodošli. Studije filozofije izvodi sveučilišni preddiplomski i diplomski dvopredmetni studijski program koji se može kombinirati sa svim dvopredmetnim studijskim programima na Filozofskom fakultetu. Što su zapravo studije filozofije u današnjem svijetu, ali i na sveučilištu u Mostaru? Kako studij izgleda iz perspektive studenata, saznaćete u današnjem razgovoru. Profesore Buntiću, filozofija je u današnje moderno doba zapala nekako u neki drugi plan. Pa dobro ste to rekli, da je filozofija pomalo zapala u drugi plan. Razlozi toga prije svega jest jedna kultura, ili bolje kazati ne kultura njegovanja kritičkog mišljenja, izgradnje vlastitih stavova, ideja, koja nažalost počinje već u ono najranijoj djetinoj dobi. Dakle, već od onda kada otac i majka izbjegavaju odgovarati na pitanja svoga djeteta. Dakle, jedno najčešće pitanje kod djece je zašto. I onda nakon nekog vremena, nažalost, roditeljima to dosadi zbog njihovih drugih obveza i problema. Naravno, to se dalje nastavlja i kroz preškolski, osnovnoškolski i srednjoškolski sustav. Dakle, ta kultura ne njegovanja kritičkih stavova, izgradnje vlastitih stavova. I onda, naravno, kad studenti dođu na prvu godinu, svi profesori očekuju, kad postave pitanje, da će svi odjednom dignuti ruke. Međutim, tu ruku na postavljeno pitanje ne digne jedno ili dvoje, ili zapravo nitko. Međutim, nisu krivi studenti zbog toga, nego, kao što sam već rekao, razlozi su zato već oni koji su spomenuti. Nažalost, ono što još je jedan od razloga je zapravo mi živimo u jednome ne metafizičkome vremenu, izrazito materialističkome, čiji je interes samo za izgled, za formu bez sadržaja. Sve se hoće jednim klikom riješiti, gdje nažalost, ljudi, a u ovom slučaju, dakle, naši osnovnoškolci i srednjoškolci se ne uče da se koncentriraju na jednu stvar, dakle, jedno duže vrijeme, nego ih se uči da ta koncentracija traje par sekundi. A mogli bi mi tu i druge razloge navoditi, jeli, gdje često u našem društvu predodžba o filozofiji kao nečemu što je prelijevanje šupljega u prazno. Da, dosta je predrasuda o filozofiji, ako je ona zapravo sastavni dio znanosti, struke i svakodnevnog života. Što je ono što obuhvaćaju, odnosno koje discipline obuhvaća studij i koje kompetencije stječu studenti? Dakle, samim studijem, kako ste najavi rekli, ovim dodiplomskim i diplomskim, obrađuju se temeljne filozofske discipline, poput logike, filozofije spoznaje, metafizike, teodiceje, kozmologije ili filozofije prirode. To bi bio onaj, ajde nazove ga, teorijski dio filozofije, izuzev logike, koja služi kao propedeutika, odnosno uvod u filozofiju. I imamo jedan ovaj praktični dio filozofije, koja čovjeku služi u praktičnim stvarima, a te discipline jesu prije svega etika, politika i estetika. Naravno, završetkom kako dodiplomskog, isto tako diplomskog, stječu se brojne kompetencije, a one najvažnije koje bismo mi mogli ovdje nabrojati jesu prije svega razumijevanje temeljnih filozofskih problema kroz povijest filozofske misli, upoznavanje sa najznačajnijim predstavnicima zapadnoevropske misli, počevši od antičke Grčke do dan danas. Zatim je to prije svega jedna kompetencija pravilne upotrebe pojmovlja, prije svega onoga filozofskog.
zatim jedan kritički stav prema stvarima koji nas okružuju, prema sadržajima s kojima se susrećemo. Naravno, poznavanje temeljnih sadržaja već spomenutih filozofskih disciplina. A što se tiče ovih kompetencija na diplomskom studiju, ove već spomenute, one se proširuju, dakle, na diplomskom studiju, tako da svršeni studenti filozofije, odnosno magistri, stječu sposobnost, dakle, rada u srednjoškolskom obrazovanju, prije svega u nastavi filozofije, etike i logike, gdje će oni prenositi svojim učenicima ona znanja i spoznaje koje su stekli tijekom svoga studija. Također tu stječu i kompetenciju sposobnosti, dakle izrade i pripreme nastavnih materijala, analiziranja određenih složenijih problema. I ono što je najvažnije, mogli bismo kazati, ta kompetencija koju nećete naći kao takvu formuliranu u nastavnim planovima i programu, to je da čovjek završetkom studija filozofije bi barem načelno trebao izgraditi sposobnost vlastitoga kritičkoga mišljenja prema svim stvarima s kojima dolazi u susret, a ne jednoga slijepoga i nekritičkoga prihvaćanja bilo tuđih mišljenja, ideja ili bilo sadržaja s kojima se susreće bilo putem tiskanih medija ili nekih drugih. Dakle, pored akademskog razvoja, studenti zapravo profitiraju jako puno i na osobnom planu. Pa, ako se još mogu nadovezati, svakako. Ja volim kazati, možda nećete moći živjeti od filozofije, ali s filozofijom ćete svakako moći živjeti. Dakle, to je jedno temeljno pitanje, želite li imati ili biti, jel'e? Želite li biti jedna izgrađena osoba, samostalna osoba, ili ono da se savijate kao travka na vjetru. Nažalost, mi ovdje nemamo jednu praksu, jedan program koji postoji već gotovo 5 decenija u razvijenim europskim, a i drugim zemljama, prije svega u Sjedinjenim Američkim Državama, a to je jedan program koji je uveden ne samo u osnovno školsko, nego i preškolsko obrazovanje, a riječ je o filozofiji za djecu. I taj program, odnosno njegovo provođenje, je doprinio poboljšanju kako kognitivnom kod djece, tako isto i emocionalnom. Evo, rađena su brojna istraživanja, i sva su ona pokazala, recimo, da samo nakon uvođenja jednog sata nastave filozofije, prije svega u osnovnu školu, argumentacija vlastitih stavova se povećala za 50%, vrijeme govorenja za 25%, duljina iskaza za 58% i već ono što sam kazao, dakle, to je doprinijelo emocionalnom razvoju kod djece, povećala se razina koncentracije i ono što je najvažnije, povećalo se samopouzdanje. Jedno jako zanimljivo istraživanje koje zapravo pokazuje i važnost filozofije u današnjih doba, ali evo, pitat ćemo i naše studente ovdje u studiju. Borise, što je vas navelo na studiranje baš filozofije i baš na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru? Pa kao dijete uvijek sam postavio različita pitanja iz različitih struka, različitih oblasti. To je bio neka vrsta širokog interesa za mnoge stvari. Mislim, kako sam rastao, tu se pojavljivala neka pitanja na koja nisam pronašao zadovoljavajuće odgovore. To su primjerice neka pitanja iz svakodnevnog života, kako ispravno živjeti, što ispravno činiti, zašto nešto jeste, a ne da nije. I jednostavno nisam mogao pronaći ispravan i zadovoljiv odgovor na ta pitanja. Stoga se studij filozofije činilo kao jedno logično rješenje koje bi moglo u jednu ruku pomoći odgovoriti na ta pitanja, osigurati sebi neko šire i bolje razumijevanje svijeta. I studij filozofije u Mostaru, u mom rodnom gradu inače, se činio kao prilično dobar izbor, a i dobio sam dosta savjeta od starih kolega kako je stvarno studij fantastičan i kako su profesori prilično dobri, kako potiču kritičko razmišljanje kod studenata,
obučavaju ih za djelovanje kako u struci, kako u akademskom smislu, ali tako i u privatnom životu. Što je bilo sa pitanjima? Jeste došli do tih odgovora, barem donekle? Moram reći da su neka od tih pitanja malo kristalizirala. Možda još uvijek nema odgovora na sva njih, ali pojavljaju se neki, kako bi rekao, pravci koji mi daju malo bolji pristup odgovaranju tim pitanjima. Možda rješenje nije uvijek dati konačan rezultat, ali usmjeriti na pravi put je već jedan dobar početak. Da, upravo tako. Tako. Ili postaviti neko novo pitanje koje će otvoriti put rješenju. Tako i svakako. Uz Borisa tu imamo i Mateju, studenticu iz Hrvatske, je li tako? Da. Što je bilježilo vaše studiranje u Mostaru? Nekako, ne znam, filozofija me isto kao kolegu odvijek zanimala, ali nisam imala toliko zanimaciju, ali kad sam upisala studij, sad sam peta godina i zanimacija se stvarno razvila, imamo stvarno dobre profesore. Naša predavanja više nisu kod neka tipična predavanja, više su ko rasprave, razgovori s profesorima, tako da nekako to mi još više potaklo zanimaciju i evo me sada, tu sam. Odlično, baš nam je drago što nije bilo onako stereotipno, nego što ste ipak pozitivno iznenađeni. Čuli smo priču od strane profesora, pa i od studenata, a kako to sve zvuči kad je u jednoj osobi? Profesora Miloš, možete li uporediti sadržaj, metode, komunikacije s jedne i druge strane katedre? Evo, prvenstveno kao student, nekadašnja, sad evo i kao profesor na studiju filozofije na Sveučilištu u Mostaru. Svakako, evo, dakle, ovdje što je već i profesor Buntić istakao, ja uvijek volim stvari okrenuti onako malo drugčije, dakle, sa nekoga drugoga stajališta. Prije svega, prije svega ono što je vezano za sami život. Dakle, mislim da prije svega čovjek koji god upiše neku struku čisto iz nekog profitabilnog ili materialističkog razloga, kako kažu naši istočnjački susjedi, promašio je ceo fudbal. Dakle, nema te garancije koja vam može garantirati da ćete vi s bilo kojom strukom na ovom svijetu od toga prihodovati, kao što je profesor već i rekao. No, jednostavno, dakle, da se upiše ono što se voli, pa na kraju krajeva onako za čim duša čezne. Dakle, čovjek nije samo biće koje je prisutno u jednom trenutku na jednom mjestu i koje je na zemlji obitava, nego je prije svega i duhovno biće. Dakle, kao duhovno biće možda ima puno više nejasnih stvari i životnih pravaca koji su mu nedokučivi. Dakle, i upravo ono što je možda na prvu lako dokučivo, a to je upravo ono što nam daje ovaj svijet, ovaj materijalizam, nema, ono što je profesor rekao prije, nekakvu težinu koja će vas izgraditi, dakle, kao osobu. Na mom primjeru, recimo, vrlo malo sam se u svom srednjoškolskom, a i prije, obrazovanju zanimao za samu filozofiju, dakle, ja bih rekao da je ona nekako u mom slučaju bila neka urođena čežnja koje nisam bio ni svjestan na taj način da sam odmah znao da želim upravo filozofiju. Kad sam je upisao, baš tada na antičkoj filozofiji, prvi susret s filozofijom je bio upravo preko profesora Buntića, meni je bio drugčiji u odnosu na sve ostale načine i predavanja i izlaganja kojima sam do tada, recimo, sudjelovao. I prije samog studija sam bio dosta aktivan na simpozijima i tim stvarima, vezano najviše za tradicijsku kulturu, odnosno našu baštinu. Ta promišljanja su mene tada zagolicala. I jednostavno, kad vi vidite u antičkoj filozofiji razmišljanja tadašnjih mudraca, vrijede i dan danas. I tu jednostavno vidimo da pamet, da zdravo kritičko razmišljanje, da odnos prema čovjeku je isti i prije i sada. Dakle, i u tom kritičkom razmišljanju negdašnjeg vremena i sada, dakle, opet se veže za isto što, zašto i kako. I jednostavno, bi veću pažnju ja skrenio značenju filozofije na svakodnevne životna traženja i zapravo na rješenje problema i onih s kojima se susrećemo ovdje, a i onih zapravo koje ne vidimo okom. Dakle, to su duhovni, misleći i bilo koji drugčiji. Filozofija je jako potrebna. Još pogotovo ako se ta filozofija usmjeri na pozitivne stvari. Dakle, može biti ta filozofija iskliska, dakle, na one stvari koje su vezane i za duhovnije stvari, dakle,
Posebno bi svrnio pozornost na tu kršćansku filozofiju, dakle njezino promišljanje, koje je čovjeka svakako još izgradi. I onda naravno u razmjeni razmišljanja sa svojim kolegama i zauzimanju nekakvih jasnih stavova, dakle po pitanju života i nekakvih svojih usmjerenja, vi se nadograđujete. I zapravo bilo koji predavač nije tu predavač da je nadređen. Dakle, da ja čak mislim da puno nekad više uče predavači nego sami studenti. Dakle, nekad student ili zna postavi pitanje da se bilo koji predavač zapravo zapita, možda o tom nisam nikad ni razmišljao. Dakle, i upravo ta komunikacija kritičkog razmišljanja i razmišljanja mišljenja, dakle, profilira i studenta i samoga predavača. I jednostavno, što je mene fasciniralo, recimo, kod pogotovo pisanja ispita, dakle, tih pismenih dijelova, gdje su zapravo profesori dali apsolutnu slobodu svoga razmišljanja, da pogodiš onu bit i suštinu svega onoga zapravo zbog čega izučavaš određeni kolegija. Dok, recimo, na drugim smjerovima vi imate samo interpretiranje onoga prenešenoga, dakle, od do tako. Dakle, ne stvara se ni malo nekakvo kritičko razmišljanje svoje koje će se temeljiti na nekim osnovnim počelima. Odlično, mislim. Što se tiče ovoga tehničkog dijela sad, kako ste spomenuli, neka pitanja su ostala jednaka još u antičko doba pa i danas, ali se mijenja način na koji se ta pitanja postavljaju. Sad u ovom kontekstu studiranja ostaje bit jednaka, ali sad na koji način pristupate studentima kad pričamo o ovim nekim organizacijskim stvarima i tako dalje, dolazi li tu do neke promjene? Pa vidite, kao i svaka znanost, tako i ova, dakle, napred je mijenja. Odnosno, mijenjaju se metodologije i metode kojima dolazite iz različitih premisa do konkretne konkluzije. Dok sam ja studirao, možda je manje bilo, recimo, tih takih načina rasprava nego što je kolegica spomenula sada, dakle, kad se daje viša sloboda uključivanja, dakle, u te rasprave, što i je bit same filozofije, dakle, i profesor spomenuo malo prije to filozofiranje, dakle, filozofiranje je u jednostavnom smislu riječi ništa drugo do traganje za istinu. Dakle, vi ako svaki dan i različitim metodama, dakle, znanost napreduje, pristupate tom traganju za istinom, svaki napretkom metode i tehnologije, ukoliko je pametno i pozitivno koristite, doćete do novih, kvalitetnih, konkretnih ili možda zrelijih mišljenja. Ali kod nas je problem što se pod filozofiranje, ajmo reći onako prostim žargonom, smatra pametkovanje. Dakle, u smislu izmišljanja u tople vode, dakle, ne. Dakle, filozofiranje, traganje za istinom i svaka nova stvar koja ide u pozitivne svrhe je dobrodošla. Samo što mi upravo kad tu novu stvar podvignemo kritičkim razmišljanjima i kako je ljudi primjenjuju, vrlo lako možemo izvući zaključak da te stvari u stvari nisu dobre. Ma dobre su ako se pozitivno koriste. Dakle, nove metode apsolutno doprinose znanosti i njezinu napredovanju. Ali ako ih koristimo u pogrešne stvari, na pogrešan način, onda ćemo filozofski rečeno vrtiti se u krug cirtus virtulus, gdje nećemo imati izlaske ili ćemo, što je još gore, vraćati možda na neke lošije zaključke nego su bili prije. Dakle, sve je stav u našem principu kako se postavimo mi, kako se postave oni s kojima komuniciramo i koliko ćemo mi između sebe razviti kritičko razmišljanje i rasprave, dakle, na određenoj temi. A sloboda je, jeli, počelo svega i u toj slobodi, dakle, svak treba iznijeti svoje mišljenje, svoje razmišljanje i u prihvaćanju drugog i drugačijega iznjedre se svakako bolji rezultati. Da jedan može čovjek samo, da se drugi ne bi rađao, dakle, svi jedno drugih učimo i to i je bit i znanosti i samog obrazovanja. Da, upravo kako ste spomenuli, dosta je predrasuda koje ovdje vladaju o filozofiji općenito, filozofiranju, ali i studiju filozofiji. Na koji način biste vi, Mateja, zapravo predstavili budućim studentima, njim zainteresiranim studiju filozofije, na neki način da se sruže ove barijere i predrasude? Pa, morat ću biti iskrena. Ja sam isto na početku imala predrasude. Ja nisam imala filozofiju u srednjoj školi. I kao što je rekao, ja, ono, filozofiranje, pametovanje, to svi mislimo. Još tako nam prikažu u srednjoj školi i odrasli pogotovo. I onda sam došla na studij filozofije i mogu reći da je studij sve ono što sam očekivala i ono što nisam očekivala. Jer bavimo se pitanjima egzistencije, spoznaje, etike,
Ali isto tako, krenulo se me zanimati neke stvari što nisam očekivala. Naprimjer, nisam očekivala da će mi se svidjeti logika, a svidjela mi se. Imamo odličnog profesora koji je stvarno i taj bliski odnos nekako komuniciramo svaki dan, tako da profesori vam se mogu posvetiti istinski. Isto tako, ne znam, na primjer, filozofija znanosti mi se jako svidjela, tako da mislim da studenti mogu očekivati da dobit će sve ono što misle, ali puno više od toga. Profesore koji su spremni ih pripremiti na kraju krajeva za vanjski svijet, za društveni zakon. Naprimjer, žele u politiku, jer filozofija se prožima kroz mnogo drugih znanosti. Znači, filozofi vole imati prste u svemu. Od, ne znam, povijesti, književnosti, kulture, možemo do sutra. Tako da mislim da i na kraju krajeva, ako vas išta zanima, znači, filozofija je znanost koja postavlja pitanja, ali filozofija je znanost koja postavlja prava pitanja, a nekad ljudi misle nije tako lako postaviti prava pitanja na kraju krajeva. Da, upravo tako. Borise, Mateja je navela nekoliko prednosti filozofije. Imate li vi još nešto nadodati vezano za studij iz perspektive studenta? Da, naravno. Volio bih nadodati kako, što su već kolega prije rekli, filozofija i općenito filozofsko promišljanje, kako se nazva filozofiranje, danas ima često tu negativnu konotaciju. Odnosno, smatra nečim sasvim nepotrebnim, nečim suvišnim, odvojenim od života. Međutim, filozofija nikako je odvojena od života, ona je prožita kroz svakodnevni život i kroz svaku struku. I filozofski način razmišljanja čovjeku može jako, jako pomoći na nivou osobnog rasta i razvoja i izgraditi jedan način promišljanja, sustav mišljenja koji će osobi jako koristiti u svakodnevnom životu. Da, upravo svakodnevno u životu. Više puta smo spomenuli da je filozofija zapravo osnova svega. Prožima se kroz svakodnevni život, kroz znanosti i tako dalje. I bila je jedna od osnovnih znanosti u početku. Profesore Miloš, u kojem trenu ljudi nekako odbacuju filozofiju? Kad je to, da kažemo, pošlo krivo, kad se filozofiji daju ti neki negativni opisi i smatra se nečim nevažnim, suvišnim i tako dalje? Upravo sam malo pridao, dakle, odgovor u najkraćem značenju što znači filozofiranje. Dakle, u najkraćem značenju znači traganje za istinom. U principu, gdje nema kritičkog razmišljanja, onako prihvaćanja trenutne situacije onako kako ona je. Dakle, da je ne uveličavamo, ali niti da je umanjujemo. Dakle, može se reći da ljudi u principu ne vole čuti istinu. Dakle, gdje nema kritičkog razmišljanja iz kojeg se razvija, dakle, savršeniji pogled i napredovanje u bilo kojim strukama i granama, u tom smislu nije ni filozofija dobra, jer zapravo filozofiranjem ćeš doći do krajnjeg ishoda, dakle, do istine. I onda ćeš možda i otkriti neke stvari koje nisu dobre i u tvojom osobnim stavima i tvojom radu, znanstvenom, privatnom ili bilo kojemu, dakle, načinu. Tako da kad gledamo s te strane, onda filozofija u bilo kojem vremenu nije bila dobra. Kad gledamo i antičku filozofiju, dakle, profesor Bundić će to znati još bolje, dakle, i u tom vremenu su i određeni ljudi smatrali onako, ma daj, o čemu ovi pričaju, sanjari, izuzev oni koji su, dakle, željeli čuti to i išli kod njih, dakle, i tragali za njima i slušali njihova predavanja. Taki način je, dakle, i danas. Onaj čovjek koji želi sebe izgrađivati, koji želi napredovati na privatnom, na društvenom, na znanstvenom, na poslovnom, na bilo kojem polju, filozofiju će u svakom trenutku prihvatiti iz prijeke potrebe. Jer ukoliko čovjek se ne usavršava u bilo kojem od ovih navedenih polja, dakle, on stagnira, dakle, on ne napreduje, nije dobro, a u filozofiji on će mu uvijek, dakle, napredovati. E sad je pitanje koliko smo mi otvoreni da želimo sebe izgrađivati na profesionalnom i na osobnom nivou. Dakle, ukoliko smo otvoreni svim raspoloženim sredstvima, ukoliko smo otvoreni svijetu koji nas okružuje, ukoliko smo otvoreni ljudima, ukoliko smo, dakle, otvoreni traženju onoga osnovnog počela, filozofiju ćemo u svakom trenutku prihvaćati zapravo onako kako ona je. Odnosno, prihvatili je, ne prihvatili, mi od nje ne možemo pobjeći. Jer ona je zapravo postavljanje pitanja zašto i zbog čega. Dakle, i svi znanstvenici i svi ljudi u bilo kojem poslu koji postavljaju ta osnovna pitanja bave se filozofijom. Zašto? Zato što ona postavlja pitanje zašto je nešto tako, zbog čega je tako, na koji način došlo. Dakle, to je filozofija. Dakle, ona je neizbježna. Ukoliko ćemo od tih osnovnih počela znanosti i svega ostaloga bježati, onda ne možemo ni pričati ni da se bavimo ozbiljnijom znanošću, ni da se bavimo profesionalno i objektivno nekim poslom, pa onda na kraju krajeva ne bavimo se ni filozofijom. Ali ja bi u današnjem vremenu, izuzev tog profesionalnog dijela od kojega ljudi žive, dakle, svim ljudima pa i sebi,
preporučio upravo filozofiju. Dakle, u današnjem modernom svijetu gdje nam se nude mnoge mogućnosti za napredak, kad malo onako zdravo razumski razmišljamo, djeluje da mi ipak nazadujemo. Dakle, koliko god mi napredovali, djeluje da mi ipak nazadujemo. Prema tomu, ako se filozofiji kao tako i otvorimo taj napredak tehnološki ili bilo koje druge vrste, bit će pozitivno iskorišten. Dakle, i on će ići ovo što profesor kaže od malena, ako vi djetetu pokazujete. Dakle, mi smo djetetu sad dali mobitele i svu moć te nekakve tehnologije i ono što mogu primijetiti, poprilično se koristi u pogrešne svrhe. Dakle, daju se djeci crtići gdje oni gledaju samo neka sjedi i neka miruje. Ma daj, pusti djeta u prirodu. Pa da malo i pane, pa se i razbije, pa i dirne tu zemlju, pa pita šta je u njoj, pa vidi travu, pa dođe neki insekt s te trave na njegovu ruku da se on začuđeno pita šta je ovo na mojoj ruci. Dakle, i upravo zbog ti takvih stvari, i tu se recimo onda tehnologija koristi posve negativno. A možemo i koristiti pozitivno, dakle, da dobivanje bilo kakve informacije, pogotovo u znanosti sada. Dakle, vi ste nekad za običnu informaciju trebali pročitati masu literature da bi izvukli nešto sada, da bi izvukli neki na kraju krajeva, evo, geografski pojam gdje se koje selo nalazi. Da, jako često se susrećemo s tim fenomenom da je jedan izum ili otkriće mač sa dvije oštrice. I tu filozofija zapravo pomaže da on ne bude mač sa dvije oštrice, nego jednostavno da ga iskoristimo u pravi pozitivne svrhe. Da, kad smo već otvorili ovu temu, profesore Buntiću, spomenuli ste istraživanje kad već djeca od vrlo rane dobi započinju sa filozofijom i razvijanjem kritičkog mišljenja. Sad smo spomenuli ovaj dio i većinom je tako da je filozofija nekako maknuta u stranu. Što bi bilo kad bi se od tako rane dobi razvijalo kritičko mišljenje i kad bi na kraju krajeva svi svakodnevno koristili filozofiju, da tako kažemo? Kakav bi to svijet bio? Pa bio bi svakako bolji i pravedniji. Tako, ne bi ljudi zatvarali svoje oči pred onim samoočevidnim istinama. Ne bi bili kao one što mi volimo kazati ovce u stadu. Dakle, svakako bi to dovelo do poboljšanja u društvu, a njega svakako neće biti ako većina u tom društvu živi, kao što sam na početku rekao, kao travka na vjetru. Bez svojih jasnih stavova, jasnih ideja, jasne spoznaje što je smisao zapravo našeg života. Na kraju krajeva, što je život, odakle je život, kraj krajeva odakle je cjelokupna ova stvarnost. Na ta pitanja nećete naći odgovor. Niti u medicini, niti u biologiji, niti u kemiji, niti u drugim znanostima. Dijelom ćete ga naći u filozofiji. A najvećim dijelom ta temeljna pitanja, prije svega filozofska, ostaju i dan danas aktualna. Nemojte misliti da je filozofija završena i da će biti završena. Ona će postojati dok bude na ovoj zemlji živio samo jedan čovjek. Filozofija je dakle uvijek tu uz čovjeka, iako on to ne primjećuje. Gdje vi vidite filozofiju u današnjem društvu? Volio bih je vidjeti da ima jedno zapaženije i adekvatnije mjesto. Dakle, da ona nije isključivo vezana za, ajde onaj kako ga mi zovemo, volimo zvati ovaj ciklus drugi, treći obrazovanja, jele? Dakle, ovaj akademski, nego bih volio da se ona na neki način ugradi i u preškolski sustav i u osnovnoškolski sustav i da zauzme na neki način veću satnicu i u srednješkolskom sustavu. Koliko mene sjećanje služi, ona se samo u srednjoj školi izučava jednu godinu, je li tako? Provlači se kroz logiku ovako. Pa dobro, ali vidite, dakle, tu bi trebalo izvršiti jednu temeljitu reformu. Imao sam ja filozofiju u srednjoj školi. To je bilo vrlo suhoparno. Dakle, nije smisao nastave filozofije, dakle, samo tamo taksativno navoditi imena
taksativno navoditi ideje, nego bi smisao bio zapravo buditi nova pitanja i pokušati dati nove odgovore, pa i na nova pitanja, a isto tako i na ona stara pitanja. Ali trebamo se vratiti u stvarnost. Dakle, naša realnost je takva da društvo nije sklono filozofiji, kako danas, isto tako možemo svjedočiti i u prošlosti. Ali znamo kako je završio Sokrat zbog svojih uvjerenja. Dakle, nije se htio odreći istini. I onda je bio, dakle, nepravedno optužen i ono što kažemo, skraćen za glavu. Također je Platon nije mogao svoje ideje provesti u Grčkoj, pa je tri put išao kod Sirakuškoga kralja provesti svoje ideje, međutim, ubrzo se uvjerio da nije moguće ni tamo i što je možda poražavajuće u svom zadnjem pokušaju, Platon je bio prodan kao rob. Također, problema sa tadašnjim društveno-političkim sustavima Aristotel, jele, zbog svoga naučavanja je bio protran na otok Halkidiku. Jele. Tako da moramo biti svjesni da vremena, kako prije, tako i dan danas, nisu sklona filozofiji. Zašto nisu? Pa zato što je filozofija ljubav prema mudrosti. A mudrost je znanje onim najuzvišenijim stvarima u konačnici. Filozofija je traganje za istinom. A mnogi danas ne žele se susresti s istinom. Jel? Svi imaju neke svoje istine. Jel? Neki se ne žele susresti, a neki ne žele da ne se žele, neko ljubi susretni. Ne žele, i onda predstavljaju da svi imaju neku svoju istinu i da istodobno svačija ta istina jednako vrijedna. Zapravo dolazi takav pristup prema istini, dovodi do zbrke i nereda u društvu. Zapravo u konačnici dovodi do onoga što je Thomas Hobbes davno govorio, do bellum omnium contra omnes, do rata svih protiv sviju. E tako je u svakome društvu gdje vlada pretjerani pluralizam, pretjerana tolerancija i isticanje da je čovjek neko neograničeno slobodno biće, što zapravo nije istina. Jel? Čovjek je po svojoj naravi ograničeno biće, a time i njegova sloboda, ali naravno i kognitivne sposobnosti. Da, međutim, mi ipak imamo jednu drugačiju, ljepšu stvarnost sa našim studijem i sa studentima koji su upravo tu. Koja bi bila vaša poruka budućim studentima, onima koji su zainteresirani za ovaj studij, ali općenito gdje vidite filozofiju danas i u budućnosti? Mateo? Pa, rekla bih studentima da se ne obaziru na ono što drugi ljudi govore. To je prvo što sam ja naučila na faksu, ne samo vezano za filozofiju, nego i za druge studije. Znači, studenti ili drugi ljudi ću vam reći nemoj to, to je teško, ali stvar je u tome da svako ima drugačiji pogled na stvari. Možda je nekome teško, ali možda tebi neće biti. Naprimjer, meni su to govorili za filozofiju, šta će ti filozofija? To je glavno pitanje. Ali došla sam i nekako potaknula me na razna razmišljanja i ja sam i prije, na primjer, ne znam, volila čitati Kamija, Kafku, ali nekako sada imam doma puno više knjiga o filozofiji i ne znam, nekim drugim filozofima koja me sad iskreno zanimaju. Tako rekla bi nekako, ako te zanima, samo ajmo reći dio filozofije, ako te samo zanima etika, teodiceja, upiši filozofiju, barem ćeš moći kasnije reći da si probao, da si vidio, ako ne odgovara, možeš reći probao sam, u redu idem dalje, ali možda otkriješ nešto što te zanima, kao što je profesor Miloš rekao, on nije ni znao da ga zanima toliko filozofija dok je nije opisao. Ista sam ja bila, tako da sad sam na petoj godini i mislim odlično mi je. Da, u svakom slučaju ne treba si tu priliku uskratiti. Da, točno to. Boris? Da, također ako neka osoba želi znati, ako želi više i bolje, dublje znati, svakako je studij filozofije odlučan izbor. Na studiju filozofije osoba će moći spoznati puno bolje samoga sebe i svijet oko sebe i naučiti bolje živjeti u njemu i bolje funkcionirati kako u svom životu, tako i svojoj struci kojom se bavi. I filozofija će svakako koristiti svakom studentu. Imamo i vas dvoje tu kao primjera, ali i već i naše profesore. Profesore Miloš, na koji vi način vidite filozofiju u budućnosti, jer evidentno da se sve više koriste sva razna prava i sve razni ono što bi mogli biti, što mislim da jesam i tako dalje.
Koliko to graniči sa filozofijom zapravo? Pa mi, recimo, ne trebamo uopće tražiti jednom prosječnom čovjeku koji nema spoznaje neke dublje filozofije. Dakle, ne treba uopće tražiti ni Sokrata ni Platona. Dakle, može vidjeti u današnjem vremenu da i današnji filozofi, kao što reče profesor Buntić, gube glavu. Dakle, to možemo vidjeti najpraktičnije na političarima koji žele istinu. Dakle, koji se bore za istinu. Dakle, nema ih. Pogotovo u zadnjih, onih od 90. godina na ovamo, vrlo dobro znamo koji su ljudi platili glavom. Vrlo vjerojatno ni zbog čega drugoga, zbog toga traganja, dakle, za istinom. Filozofija je i prošlost, i sadašnjost, i budućnost. Sokrat, čini mi se, nekad davno reče da su ova današnja djeca u današnjem smislu bi rekli, Bože sačuvaj, mi to i danas govorimo. Dakle, vrlo vjerojatno će tako govoriti i se i u budućnosti. Ali jednu osnovnu stvar koju ja primijetim, ja evo osobno pokušavam shvaćati današnje mlađe ljude, današnje osnovnoškolce, poistovjetiti s vremenom kad sam ja bio osnovnoškolac. Nemoguće. Dakle, svaka generacija, svako razdoblje ima neka svoje ponašanja. Ima nekakva svoja, ajmo reći, nepisana etička načela kako djeluje u društvu. I sad vi kad gledate, ja ću zajednički jezik lakše naći sa svojim vršnjakom, ovi osnovnoškolci sa svojim, stariji ljudi, dakle, sa svojim. I jednostavno, nekad nije dobro ravnat i prošlost, sadašnjost, budućnost po svomu vremenu, dakle, i svoga kuta. I osnovna znanost je, dakle, kad istražujete prošlost, da spustite i svoj intelekt i svoje razmišljanja i svoj način gledanja u to vrijeme i da gledate zapravo prostor iz tog vremena kako bi što objektivnije mogli pristupiti na kritički način tomu vremenu. Tako da mislim da u današnjem svijetu gledat, iznositi neka mišljenja o budućnosti filozofije je onako, ako mogu koristiti riječ, možda i besmisleno. Ali da trebamo ostavljati dobre temelje da bi ta budućnost se što više razvijala na kritičkom razmišljanju, definitivno bi trebali. Ako postavimo sad, one temelje koje mi danas postavimo će biti krajnji proizvod u budućnosti. Dakle, mi smo sad odgovorni na koji način ćemo postaviti te temelje da ih današnji ljudi koji se obrazuju ili koji istražuju mogu na pravilan način sa tim stečenim razmišljanjem koristiti u budućnosti. Dakle, od današnje vremenu ovisi naša budućnost. O današnjem filozofiranju ovisi filozofiranje budućnosti. Dakle, koliko uložimo danas, toliko ćemo dobiti u budućnosti. Jer mi ne možemo očekivati kvalitetno ni obrazovanje, ni život, ni filozofiranje, pa na kraju krajeva ni filozofiju u budućnosti, ukoliko ne postavimo temelje današnjice. Kako napravimo danas, tako će nam biti sutra. Kratko i jasno. Mi danas određujemo ono što će biti sutra. Prema onome što danas vidi, što se danas radi, što danas vidite, što nas čeka u budućnosti. Kakve su prognoze? Nisam vidovit pa vam ne mogu reći. Naravno, ali kad usporedimo što danas živimo prema onom što je bilo, otprilike kako bi to moglo izgledati? Pa vidite, ako malo pogledate povijest, ona je uvijek imala i svojih svijetlih i tamnih točaka i odgovorno tvrdim da je više onih svijetlih nego tamnih točaka. Iako, nažalost, danas je klima takva da se uvijek u prvi plan žele istaknuti one negativnosti, negativne vijesti. Puni su ih portale, jale. Samo otvorite pregledni na mobitelu, odmah će vam izbaciti 10 nekakvih vijesti. Od tih 10 sigurno će 7-8 biti onih negativnih. Ja se ipak nadam, takav je znači moj stav u životu, da će dobro pobijediti, da se isplati biti dobar. Zašto? Pa zato jer je dobro biti dobar. I smisao našega postojanja i naše slobode je zapravo
biti dobar i činiti dobro, odnosno dobre stvari, a ne one zle i loše. Jer evo, mi ovdje koji sjedimo i koji razgovaramo, možemo kazati da smo svi relativno zreli ljudi, zrele osobe i svatko od nas ima takvo iskustvo da kad je god činio nekakvo dobro, kad je dao sebe za nešto ili nešto od sebe za nekoga, za dobro svrhu, to ga nije osiromašilo, nego ga je obogatilo. Stoga vjerujem u bolju budućnost, iako je mnogi žele prikazati crno. Mislim, osim što sam po struci filozof i bavim se filozofijom, s druge strane, ja sam i vjernik. Ne možemo bez... možda ljudi mogu bez vjere u onome religijskom smislu, ali bez vjerovanja ne mogu organizirati svoj vlastiti život. Ja sam to često svojim bivšim studentima na jednom kolegiju koji se zove filozofija isticao da većina našega života nije utemeljena na znanju, osobito onome apsolutno sigurnome, nego na vjerovanju. Ne onome slijepom, nego opravdano vjerovanju. Da. Filozofija se dakle ipak može i sa vjerom kombinirati u određenom dijelu. Ne kosi se toliko. Pa naravno, ako malo pogledamo povijest znanosti, većina današnjih znanosti proistekla iz filozofije. Dijelom je i teologija navezana na filozofiju i naravno one nisu jedna protiv druge, jel? Kao što to mnogi danas žele prikazati, da ako je neko filozof, on je ipso facto ateist ili protiv vjere ili protiv teologije. Dakle, to su nam pokazali brojni, kako srednjovjekovni, isto tako i kršćanski filozofi novijega doba. Tu se samo radi o različitim metodama u traženju istine. Jer filozofija je znanost, a smisao znanosti je da traži istinu, da odgovara na ono pitanje zašto. Isto tako i teologija, samo su polazišta malo drugačija. Malo drugačija, ali svrha i cilj istraživanja otprilike jednaki. Također, samo da ovdje usputno napomenem, volio sam se kad našaliti jednom doskočicom da dobar filozof uvijek završi u teologiji. Zapravo, temeljno filozofsko pitanje koje je mučilo one prve filozofe i nas danas je pitanje odnosa jednoga i mnoštva. Mi neprestano vidimo oko sebe mnoštvo ljudi, mnoštvo drugih bića, ona tu jesu, a mogu i ne biti, kao što i mi sami trenutno jesmo, a možemo i ne biti, Moglo ovdje sjediti četvero, petero drugih ljudi i pričati o ovom problemu, ne bi se svijet puno promijenio. Ali onda iz toga izvire jedno drugo pitanje. Ako mi nemamo opravdanje svoga vlastitoga, postajemo samima sebe, nismo sami sebe bacili u svijet, nego netko nas je drugi tu pod navodnicima ubacio. I ako je to što je ubačeno u svijet, jeste, može i ne biti, nema utemeljenja svoga postojanja u samome sebi, da ga mora tražiti u nečemu što ne može ne biti, nečemu što je nužno, trajno, stalno, vječno. E sad, kako ćemo mi to nazvati Bogom, apsolutno, transcendentni, to je manje važno. To je već skoro pa i individualna stvar, međutim ovo je još jedna zanimljiva tema koju ćemo vjerojatno posvijetiti jednu posebnu emisiju. Mi smo danas pri kraju ovoga zanimljivog razgovora. Vama svima puno hvala na izdvojenom vremenu i gostovanju na Sum TV-u. Čuli smo mnogo zanimljivih stvari o filozofiji, ali i o studiju filozofije na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Zainteresirani mnogo više informacije pronaći na službenoj stranici Filozofskog fakulteta ff.sum.ba. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne emisije. Hvala na pozornosti i doviđenja.